vječno ove ljude slave. Čuli su se Kanađani, a naši su jači. Ovim golom na mundijalu cijeloj zemlji znači. Otac igrao u slobodi, sin nadmašio oca. Bosna ima novog, neustrašivog strijelca. Lijepa hasro, su po svetru tražim te. Očekujem da će Bosna pobijediti, a to mi je i želja. Nadam se, volim što imamo mladi tim. Najviše mladih je u bosanskom timu. I toliko puno ljudima smeta što Bosna igra ovaj put unutra. Bosna pobjeđuje, amen, to je moje mišljenje. Evo, nisam ja baš najbolji za ovo pričanje i snimanje, ali mi smo ovdje u Pataji, evo ja i moja žena vodimo mali bar ovdje. Pravimo našu lijepu hranu gostima, turistima što prolaze ovdje. Mnogi su iznenađeni da ima ovako mjesto u Pataji, u Tajlandu. Jedini smo što pravimo burek i u Bangkoku, i u Phuketu, i u Pataji. Ljudi su tako baš prelijepo iznenađeni ovdje. Ovo je jako lijepa zemlja. Ima ljudi iz Bosne ovdje, ljudi bi bili šokirani. I u ostalom dolaze naši ljudi iz Bosne, iz cijelog svijeta ovdje. Nikad nisam znao da u St. Louisu ima 70.000 ljudi iz Bosne koji žive tamo. Ovdje imam ih 15-ak što ih znam, što dolaze ovdje redovno na holiday i ovo i ono. Ljudi iz Kanade, Bosanci, ljudi iz Bosne, iz Njemačke, od svagdje. Prelijepa zemlja, sretni su što imaju jako lijepu klimu, imaju jako lijepu hranu. Ovdje na njihovoj zemlji rađa tako prelijepo i voće i povrće i ne znam, i zdravo. Orče, Makedonac, iz Skoplja, živim u Australiji. Došao sam na odmor tu, u Pataji, Tajland, sa ženom. I došli smo tu, gledamo fudbal, uživamo, družimo se, ima naša hrana. I sad će početi još malo utakmica i navijamo da Bosna dobije.